Žena u stripu su običajna stvar. Ali koliko od nas se može pohvaliti da je u životu pročitao više stripova čiji je glavni protagonist žena umjesto standardnog alfa mužjaka? Stoga sam ovaj video serijal odlučio posvetiti jednima od najkultnijih serijala nježnog spola, pa sve do onih najobskurnijih, a u ovome prvom videu govoriti ću o relativno novom talijanskom stripu, Julia. Prvi put na kioscima od listopada 1998 pod nadaleko poznatom izdavačkom kućom Sergio Bonelli editore, proizašla iz pera scenarista Giancarla Berardia, koji će ostati zauvijek zapamćen kao tvorac jednog drugog Bonellijevog serijala, Kena Parkera. Iako je izašla tri godine nakon serijala Lex Weaver, riječ je o prvom Bonellijevom serijalu sa ženskim naslovnim likom koji izlazi mjesečnim ritmom, i jedinim koji se još uvijek objavljuje u nedogled nakon što je Lex ugašena 2005. Kriminalistike se bonili još 1988 debelo dotakao u Nicijevom Nick Ryderu gdje se nemali broj epizoda dotiče psihopata, a slične teme mogu se naći u Dilanu Dogu i Martinu misteriji. No u Juliji se manje više sve epizode oslanjaju na psihičke bolesnike, uglavnom serijske ubojice. Naime, glavni lik Julia Kendall je upravo kriminologinja koja radi kao profesorica na Hollywock univerzitetu u izmišljenom gradu nedaleko od New Yorka. Garden city -u. No to ju ne spričava da povremeno pomaže lokalnoj policiji pri kreiranju psihološkog profila ubojce, ne bi li zaključili gdje će se dogoditi iduće ubojstvo. Zvuči li vam ovaj koncept poznat? Julia je vjerojatno stripovska varijacija Clarice Sterling iz kultnog filma Silence of the Lambs, gdje FBI kadetkinja koju glumi Judy Foster pokušava shvatiti način razmišljanja serijskog ubojice Buffalo Billa, ispitujući uhapšenog psihopata genija doktora Hannibala Lectera. No vizualno je nastala po britanskoj glumici Audrey Hepburn, koja se doduše proslavila romantičnim komedijama, što je vrlo čest slučaj u boneliju Inače, u stripu ima nebrojeno likova, što standardnih, što epizodnih, koji su inspirirani nekim upoznatim glumcem ili glumicom. Inspektor Alan Webb, s kojim Julija usko surađuje, ima nedefiniran odnos koji graniči između poslovnog i ljubavnog, je John Malkovich, Njegov suradnik Ben Irving je John Goodman, a Julijina iritantna i ekstremistička sluškinja s primjesama rasizma Emily Jones i nastala po Whoopi Goldberg i tako dalje. S obzirom da Julija nije žena od akcije, u istraživanju na polju joj pomože prijatelj i osobni potrčko Leo Baxter, u slobodno vrijeme zavodnik svih mogućih žena. Što je jedna očita sličnost s britanskim serijalom Modesty Blaze, gdje Modestin potrčko Willy Garvin ima identične karakteristike, te također i fizički podsjeća na Baxtera. No kada Leo nije prisutan, Julija se redovito nađe u raljama ubojice i nadomak tome da bude seksualno iskorištena, pa se akcijski element uglavnom izostavlja u stripu. No da kažem nešto i o formatu priča. Julija je uglavnom jedno epizodni serijal po broju, gdje se priča znaju nastavljati na dva ili tri broja, isto kao i Dylan Dog ili Nathan Never, no za razliku od standardnih 94 stranica, Julija ima 128, koliko su imale prve epizode Zagora i Teksa u kojima su bile objavljene priče koje su originalno izlazile u strišća formatu. Mnogi smatraju da je to nuspojava Berardijeve umišljenosti i hira, no zapravo predstavlja problem pri pisanju priča kako samom Berardiju tako i drugim scenaristima, koji na zadanu temu od Berardija osobno moraju na 128 stranica razviti scenarij, tako da je većina epizoda nepotrebno razvučena, sa dosta scena koje su katkad kad zabavne i zanimljive, ali služe same sebi i nepotrebno koči radnju. Već od samog početka definirano je nekoliko scena koje će se ponavljati u gotovo svakoj epizodi, pa ćemo tako redovito vidjeti Juliju kako se svađa s poručnikom webom, pri čemu će uvijek prisutni Irving dobivati orgazme, ili ćemo trpiti Emily kako insinuira svakom Julijinom bijelom poznaniku da je pripadnik Kukluk Sklana. I još jedan od Julijenih svakodnevnih zgoda su i konstantni problemi s automobilom Marke Morgan iz 1967. Koji se stalno kvari, a Julija ga valjda podsvjesno zaboravlja zamijeniti, jer je njezin automehaničar Nick Jorgis sujerava da je to savršena auto za nju. Ako zanemarimo te sitnice, riječ je o vrlo solidnom serijalu. Istina, neke teme nisu prikladne za kriminalistički žanr, kao epizoda 8 ako planine utihnu, ko se bavi nuklearnim otpadom, ali neki imaju stvarno zanimljive koncepte, kao je epizoda broj 6, Jerry je nestao, gdje majka ubija vlastito djete kako bi se udala za muzičara i promijenila svoj život. Nekih standardnih neprijatelja Julija nema, izuzev Mirne Herod, koja će se vraćati u više epizoda i koja je slučaj na kojem Julija radi u prva tri broja Odmah u toj prvoj epizodi Julija griješi, zaključivši da je razna silovanja, mučenja i ubijanja žena počinio muškarac, a ne žena, što ju je skoro stajalo života, budući da se između nje i Mirne stvorila neka vrsta veze koja mora završiti either way da Julija u Mirnu ili da Mirna vodi ljubav s njom, pa je ubije. Kod nas Julija svoju premijeru doživljava 2006. kada ju je objavio izdavač Van Gogh, no zbog loše prode je bila povučena s nakon pet brojeva nakon čega izlazi u striparnicama, no samo do 9. broja. 2010. je ponovno izdaje srpski izdavač Darkwood i relativno brzom vremenu izdaje 41 broj. Inače Darkwoodovo izdanje je gotovo pa savršeno. Jedino bih primijetio nepotpotrebne žute trake na naslovnicama koje dodatno smanjuju i onako već skučen prostor za na sam crtež. No nažalost u posljednjih godinu dvije i on je drastično sporio ritam, te u 2016. još nije izdana ni jedna epizoda. Što je šteta? Jer crtački stav Juli je stvarno izvrstan, od likovnog kreatora Luke Vaninija, izvrsnog Marka Soldija, koji crta prekrasne naslovnice, pa do povremenih izleta crtača iz drugih serijala, kao što su Corrado Roi i Gustavo Trigo. Nažalost, Berardi je ovdje umješao svoje prste do te mjere da od svih crtača zahtjeva da približno isto crtaju, što je ok do neke mjere, ali ako ti dođe netko čiji je stil jedinstven, poput Serđa Topija, jednog od najvećih crtača svih vremena, onda bi takva politika mogla rezultirati katastrofom. Unatoč svim nedostacima, Jule u Italiji i dan danas sa preko 200 brojeva uspješno izlazi, te je trenutno s mjesečnom prodajom od oko 40.000 primjeraka treći prodavani Bonelli serijal. Jule je te 2006. bila prvo kioski izdanje koje nisam kupio, ni sam ne znam zašto, a od istog izdavača sam kupovao malog Rangera koji nije ni blizu Juliji ni na scenarističkom ni crtačkom polju. Tako da sam se s ovom serijalom upoznao tek kada ga je Darko počeo objavljivati. Što je stvarno šteta jer sam tada već bio kao, pametniji i načitaniji, pa mi nije odmah najbolje sijam. No toplo preporučam da ne ponovite moju grešku. Pogotovo ako volite klasične boneli junake. Julija vas neće razočarati.